mjestu gdje je prije dan I pol pala ova besposadna letjelica koja je, kao što znate, koja se zove Striž, Tupoljev 141, sovjetske proizvodnje, koja je očito lansirana na teritoriju Ukrajine prema onome što za sada znamo. Ne znamo u čijem je u posjedu bila. U ovom trenutku, prema izjavama koje ste čuli I sa ruske I sa ukrajinske strane, svi kažu da nije njihova, nego da je neko drugi.